Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom nad Islandom u Zenici na sjajan je način otvorila kvalifikacije za Euro 2024. u Njemačkoj. U drugom kolu večeras ih u Bratislavi čeka Slovačka. Izabranici Faruka Hadžibegića su puni samopouzdanja i spremni da nastave ka zacrtanom cilju. Junak pobjede nad Islandom, Rade Krunić, povrijedio se sinoć na treningu, ali su sve prilike da će početi večerašnji meč, dok je situacija sa Edinom Džekom još uvijek neizvjesna. Ostali igrači su spremni za novu pobjedu. Reprezentacija Slovačke je u prvom kolu kući remizirala sa Luksemburgom, pa će protiv Bosne pokušati popraviti utisak. Neće to biti nimalo lako, posebno jer igraju bez najskupljeg i najboljeg igrača, povrijeđenog Martina Škrinjara. Utakmica Slovačka-Bosna i Hercegovina igra se sa početkom u 20:45. Gledajte na ovim kanalima. U Bosni i Hercegovini na BHT 1, u Srbiji na Areni Sport 2, u Hrvatskoj na Sport klubu 6, u Sloveniji na Sport klubu 1, te u Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji na Areni Sport 2. Evo i nekoliko svjetskih kanala na kojima možete gledati utakmicu Slovačka-Bosna i Hercegovina.